Okupio sam vas ovdje kako bi vam rekao da bi sutra ujutro na tašte trebali otići u grad dati krv na analizu. Možete krv izvaditi ovdje u ambulanti, ali za sve bi bilo bolje da to učinite u gradu, jer radi se o našoj sugrađanki, maloj Vesni Bikić. Znam da je svi znate. Rodila je i ne znam od koje je otac, a dobro znate da bi svatko od vas to mogao biti. Velečasti, ja ne mogu biti ćaća jer sam koristio ove kondome. Trafikant Petar može posvjedočiti da sam ih kod njega kupio. I ja sam isto u njega uzeo. Znao sam da ćete to reći. To što ste koristili kondome ništa ne jamči. Tu u uputstvima lijepo piše: kondom nikada nije 100% zaštita. Pri prevelikoj sili može doći do puknuća tijela kondoma. U 3% slučajeva kondom može imati tvorničku grešku. Made in Taiwan. Da smo baš sva trojica imali tvorničku grešku. 3%. Nisu svi, može biti imao samo jedan, a trebamo otkriti ko. Ima pravo. Ja sam kupio kosilicu s Tajvana crkla nakon 3 dana. Dosta. A bolje da to riješimo kao ljudi i kršćani, nego da vas ja moram s oltara prozivati pred svima. Nalaze meni donesite.